Ivan Mažuranić. Smrt Smailage Čengića. Pevanje prvo. Agovanje. Sluge zove Smailaga usred stolca kule svoja u zemlji Hercegovoj. Ajte amo, sluge moje, brđene me i izvedite, što nas sam ih zarobio robljem na morači vodi hladnoj. I još duraka starca k tome, što me hrđa svjetovaše da ih pustim domu svome, jer su reče vlašad ljuta. Oni će mi odmazditi mojom glavom vlaške glave. Ko da strepi, mrki vuče s planinskoga gladna miša. Hitre sluge poslušaše i izvedoše tamničare. Na noguh im teške negve, a na rukuh lisičine. Kad ih vide sila naga, ona namaknu gojne vole i dželate ljute rise, ter ih turskijem darivao darom. Svakom momku oštar kolac daje, kome kolac, kome li konopac, kome britku palu namjenjuje. Ajte krsti, dijeliti dare, što nas sam vi Turčin pripravio, vam i vašijem brdam kamenijem. Vi bo, kako? Sva će brde tako. Turčine reče, ali mrijeti za Hristovu vjeru svetu teško nije, tko se za nju bije. Krcnu kolac nekoliko puta, zviznu pala nekoliko puta, zadrhtaše ta vješala tanka, al ne pisnu crnogorčad mlada, niti pisnu, niti zubi škrinu. Kroz poljanu mrka krvca teknu, niti pisnu, niti zubi škrinu. Poljana se napuni tjelesa, niti pisnu, niti zubi škrinu. Već tko zovnu Boga velikoga, tko lijepo ime Isusovo, ter se lasno rastadoše s suncem zatočnici mrijet naviknuti. Rijekom krvca poljem teče, turad bulji skrsti vruke. Tko je mlađi, rado gleda na lipovu krstu muke, a tko stariji, muke iste sam na sebi, s vlaške ruke već unaprijed od stra ćuti. Ljuti taga mrko gleda, gdje se silom divit mora silan arslan gorskom mišu. Tko si junak, osvetice ne moš na junaku, dotle dok ne preda. Smaknu ture toliko junaka, posmica ih srca ne iskali, što bez straha svi su pred njim pali. Boj se onoga tko je viko bez golema mrijet jada. Videća ga krepo staku, zazebe ga na dnu srca, ko lednijem ratom leden šiljak dušu da mu dirnu. Otuge li za junaci što ih silan zaman strati? Turčin tuge za krstove ne ima. Ostraha li, jer se glavi boji? Silan aga to sam sebi taji. Zar ne vidiš kako radi hrabar junak uspreć zimu, što mu s one piknje male po svem tijelu mrazne valja vale? Gledaj glavu, put nebesa gdje se oholo hrabra diže. Gledaj čelo jasno i oko kako bistro pod njim sjeva. Gledaj krepki stas gdje svoju znajuć snagu ravno stoji. Pak mi kaži, ima li koja tudjer straha i najmanja sjena? A pak slušaj kako junak zbori strašljivce kako oštro kori. Vaj, durače, starče, stari, kudaš sade, kamo li ćeš? Sad, gdje smakoh gorske miše? Ilu u goru? Prđani su tamo. Ilu ravno? Naravno će si ići. Ili će živjet da izgubiš glavu? Najbolje je bježat pod oblake, mišat grize, al po tlih gmiže. Sam sur oro pod nebom se diže. Penjite ga na vešala tanka, neka znade šta mu strah valjade. A Turčina, ako još imade gdje god koga ter se vlaha boji, popeću ga nebu pod oblake, tu nek plijen vranom vranu stoji. Mukom muče ropske sluge, mukom muče, plijen svoj grabe. Aman, aman, starac pišti, i novica sin mu zaman, aman, aman,
suzan vrišti. Stoji jaga gorsko zvjere, gvozden stupac, kamen tvrdi. Dokle dahnu, ruku mahnu, starac durak skoro izdahnu. Medet, medet, čelat ljuti, već mu i grlo dotle sputi, durak huknu, sve zamuknu. Pevanje drugo. Noćnik. Sunce zađe, a mjesec izađe. Tko se vere u sklance, ni sklance, ter se krade kunoj gori crnoj. Obnoć grede, a obdan počiva. Junak negda, sad ne junak više, no trst koje svaki hlad kidiše. Šušnel gdje god pokraj puta guja, il rujeva ispod grma zeče, tad on negda ljući guje ljute, malne zeca plašnjiviji kleca. Misli jadan da je gorsko vuče, ili još gore brđanski hajduče, ter se boji gdje će poginuti, a ne stiže što mu srce muti. Skupo drži svoju rusu glavu, niti je zlatna, niti je pozlaćena, vidi mu se, mrijet mu se neće, a jest nešto što ga napred krijeće. Je li hajduk, il uhoda turska, što uhodi svilorona krda, il volova stada vitoroga? Nit je hajduk, nit uhoda turska, već novica, Čengića kavazu, pjesan turčin, krvnik gore crne, koga znade i staro i mlado, i ne bi ga pronijele vile, a kamoli noge na junaku crnom gorom na bijelu danu. Obrame je diljku objesio, ljut jatagan o pojasu reži, i kraj njega do dva samokresa. Gujsko gnezdo strukom prikrilio, lak opanak na nogi pritego, a go rakčin na junačku glavu, od saruka ni spomena ne ima. Bez saruka, eto turčin iđe, vidi mu se, ginut mu se neće, a jest nešto što ga naprijed kreće. Pomno junak cuce prevalio, još bijelice ratoborne k tome, ter se maša kršnijeh ćeklića. Njih se maša, a Bogu se moli da mu dade i njih prevaliti, ni čuvenu, ni gdje ugledanu. Vidi mu se, mrijet mu se neće, a jest nešto što ga naprijed krijeće. Drugi pjetli u polju cetinskom, a novica u polje cetinsko. Treći pjetli u mjestu Cetinju, a novica pade na Cetinjem. Tudijer straži Božju pomoć zove. Božja pomoć cetinski stražaru. Ljepše njemu straža prihvatila. Dobra kopti, ne zna nadelio. Od kuda si? Od koje li strane? Koja li te sreća nanijela, ter si junak rano podranio? Mudar turčin, za nevolju mu je, mudar turčin mudro odgovara. Kad me pitaš, kazat ću ti pravo. Ja sam junak od Morače hladne, od Tušine, sela Malenoga ispod gore, glasna Durmitora. Nosim troje na srdašcu jade. Jedni su mi na srdašcu jadi, što ni Čengić smaknu Moračane. Drugi su mi na srdašcu jadi, što mi Čengić pogubio baba. A treći mi na srdašcu jadi, što je još više, da još krvnik diše. Već ti tako Boga velikoga, pusti mene tvome gospodaru, gospodaru i mome i tvome, ne bi li mi izlečio jade. Mudrije mu odvratila straža. Skin oružje, ne zna nadelio, pa snos glavu kuda tebi drago. Uprav turčin dvori na kapiju, a posljednja iz vidika zvijezda bješe zvijezda Age Čengića. Pevanje treće. Četa. Podiže se četa mala na Cetinju gore crne. Malena je, a hrabra. U njoj jedva sto junaka. Ne junaka biranijeh po obličju ni lepoti, već po srcu junačkome, koji će udariti ne na 10 da uteče, nego na 2 da ih sječe, koji će umrijeti za krš časni, kijem se krsti, za krš časni i slobodu zlatnu. Čudna četa, ne kupljena ko se ina kupi četa, tu se nečukano drugda, tko je junak
Naš Drijelo, naš Drijelo, junak tko je? Tu ne jeknu jeka Kršna, već ko tajni glas duhova, kojem zbore višnji dusi, šapa tamni gorom trnom, s jedne stijene i drugoj prhnu. Ter, gle čuda, kroz mak sjeniš, studen kamen prima život, dršće, gamzi, diže glavu, iz tvrdoga stanca snažnu pest pomalja, nogu krepku i kroz mrazne živce vruća, rek bi krvca vrimu riljeka. Vidiš zatijem pušku dugu, put nebesa gde se koči, a što struka o pojasu vjerna krije, tvoje oči tog ne vide. Nu, mrak ušći, sveti ote, noćno bić. Ode vojnik, otkud glas doliće. Doba i gluho, tamne noći, obla krije zvijezde jasne, noć i struka gvožđe sjajno. Iđe četa, noćna, tamna, a pred njome vitez vrli, drug da drug o njem šapne. Šapćuć bi ga Mirkom zvao. Iđe četa, ali kamo? Man ćeš pitat četu istu. Man ćeš pitat brze munje i gromove, gromke mani. Kud se ore iznad gore? Kad ti vas da odgovore, ne mi, ne mi, no gromovnik, kom valjade svida dvore. Iđe četa, kuda, kamo? Sam on znade koji je gori. Valja da je grešnik težak, ako hoće da obori takvu silu svrh nebesa, sud njegove pravde vječne. Stupa četa tiho i gluho, posred tisijeh, glusijeh, tmina. Nitko šapće, nitko zbori, nitko pjeva, niti se smije. Od 100 glasa, glasa čuti nije. Već ko oblak grada teška, teške u krilu biče krije. Pršeć muklo, prijeteć muklo, poraz kraju se vije. Tako i četa tminom obavita, ko desnici podoba se višnjoj, stupa, muče, nek se krivci uče, da jer rom se ne oziva s mjesta krivine, tijem sigurno nijesu, jer što kašnje, sve to jače tuče. Ne zakeće gvožđe svjetlo, niti grme smrtne cijevi, ni na lagan stupaj nogu ožzivlja se sjajne toke, već ko znajući koga nosi, pod opankom hrabre djece podaje se vrlet tvrda, a vrlet na nize brda. Vjerna uz druga, drug korača, nerazlučno, vjerno i tvrdo, ko blizanci zvezde jasne, kad sunčani zrak ugasne. Komljani im i zagarač, bjelopavlić, ljuti k tome davno, veće straga ostaše, ter već gaze lomne rovce. A za rovci, družba noćna, u prozor je rane zore, na moraču slavno pade, od morače hladne vode, ime zemlji koji izvode. Hrabra četa, dan danovat, na morači hladnoj sjela. Tko se snizi krosnoj travi, sankom krijepit snagu tijela. Ko ljut oganj puške ogleda i fišeke smrtne broji ili oštricu pouzdanu vjernu nožu gladilicom gladi. Ko izvabi iskru iz kremena tvrdijem nadom, ter ušušen laki zapretav je pak navaliv granja, začas malen dahom junačkem plamen piri. A tko darak stada krotka, četvrticu ovna, na ljesku veseo vrti ražnju, il vjela kriška sira iz utrobe vjernoj torbi vadi. Ožedne li? Morača je blizu. Treba li kupe? Ima dvije ruke. U toj dan već rudet poče, i susjednoj u planini javit krdo čuješ glas pastijera, kojemu se zvon koziva, prevodnika ovna zvono. Kad, al eto, inoga pastijera, gdje jedno krotak svome stadu grede.
Ne resi ga ni srebro, ni zlato, nego krepost i mantija crna, ne prate ga sjajni pratioci u svenjere i duplijere sjajne, ni ponosnijeg zvona sa zvonika, već ga prati sa zapada sunce i zvon smjera novna iz planine. Crkva mu je divno, pod nebesje, oltar časni, brdo i dolina, tamjan miris, što se k nebu diže, iz cvijeta i iz bijela svijeta, iz krvi za krst prolivene. Kad se Četi bliže prikučio, vrijedan sluga vrednjeg gospodara, Božju je pomoć nazivao. Pak, okupiv hrabre vitezove, na studen je kamen pokročio, studen kamen, ali je srce vruće. Dobar starac Četi besjedio. Djeco moja, hrabri zatočnici, vas je ova zemlja porodila, kršovita, ali vami zlatna. Djedi vaši rodiše se tudjer, oci vaši rodiše se tudjer, i vi isti rodiste se tudjer. Za vas ljepše u svijetu ne ima. Djedi vaši zanj ljevah u krvcu, oci vaši zanj ljevah u krvcu, zanj i isti krvcu proljevate. Za vas draže u svijetu ne ima. Oro gnjezdo vrh Timoravije, jer slobode u ravnici nije. Vas, koji ste vikli tome boraviti trijezne dane, tko vas haje plodel krši vinom, tko vas haje plode krši žitom, tko vas haje plode krši svilom, dok povrelije hladne vode ima, dok po dragah bujna stada muču, dok po brdjeh sitna krda bleje, praha imaš, olova ti dosti, desnica je jaka u junaka, ispod vjeđa oko sokolovo u prsjeh vruće srce kuca, vjera je tvrda, njom okrenut nećeš. Pobratima, pobratim te pazi, vjerna muža grli žena vjerna, dar ti dijelom plemenite pjesma. Vožđel trebaš, ture ti ga nosi, eto svega što ti srce prosi. Al nada sve što krš ovuki ti, krst je časni što se nad njom visi. On je što ve u nevolji jači, on milostiv što ve nebom štiti. Ah, da vide svijeta puci ostali iz nizina, otkud vida ne ima, krst ov slavni, nepobjeđen igda, vrhovčena što se k nebu diže. Pak da znadu kako neman Turska grdnijem ždrijelom progutat ga radeć, o te krši zub svoj kamen krši. Ne bi trome prekrstili ruke, dok vi za krst podnosite muke. Nit bi zato barbarim vezvali, što vi mroste dok su oni spali. Za krš časni spravni ste mrijeti, za nj se i sad mrijet podigoste, srđbe Božje hrabri osvetnici, a tko Bogu vjerno služit grede, čistijem srcem služiti mu valja, čistom dušom vršit onom treba koji vrši Bog što sudi s neba. Il vas tko god uvrijedio brata, il nejaku dragi protivniku, život dignuv ogriješio dušu, ili putnu zatvorio vrata, il do vjeru a krenuo njome, il gladnu uskratio hranu, il ranjenu ne zavio ranu, sve je grijeh, sve su djela prika, bez kajanja ne ima oprosnika. Kajte se! Dok imade dana, dok je doba, deco, kajte se. Kajte se dok nije pozvana duša k onom koji nebom trese. Kajte se jer zemaljskog stana tijek izmiče bjeguć. Kajte se. Kajte se jer bo zora rana naće mnogo kud za vas da grese. Kajte se. Ali u grlu dobru starcu riječ sa zape.
a na sjedoj bradi bistra osunčanu kaplju zraku ko biserak sitan sinu. Valjda i njega mlada ljeta uspomenom gorkom kore. Tere liječić stado rane, sam se svoje seti boli. Dobar pastjer, jer što kaže inom i sam svojem potvrđuje činom. Stoji mnoštvo razboljeno blagom riječi starca blaga. Jaganjci su, rekbi, tihi, što bjahu gorski lavi. Taka čuda Božja riječ pravi. Al, međutno, ko se ukaza pred očima čete krotke, per sto ruku, sto noža u jedan se časak maša. Čudno bić, sto srdaca od nebesa stratit vrijedno i sto volja što uspije sve razorit ono jedno. Novica je, krvni kleti, novica je pun slobode, gdje k pobožnu stupa krugu, ter pristupiv starcu bliže krepki, ovako glas svoj diže. Bogom, braćo, hrabri Crnogorci, ne mašajte za oružje svjetlo. Novica sam, al ne koji prije, jer ne na vas, nego s vami gredem turskom krvi sad omastit ruke. U Turaka dosle što ima doh, nemio mi sve ugrabi Turčin. Ne osta mi nek desnica hrabra i ta odsle crnogorska budi. A jer krstu ne podoba junak, nego kršten, žudim, krstite me, jer ne radit hitro nuka vrijeme. Sto desnica na te riječi oružje se manu ljuta, a sto očiju ko kroz rosu mješte sunca dugu vide. Mignu okom starac dobri, morat će mu kapu da daše. Vjeruj, sinko, u višnjega oca i njegova od vijeka sina i trećega milostiva duha. Vjeruj, vjeruj, spasit će te vjera. Reče i ljuta poli nevjernika pred svjedocim planinam visocim i njih sinu četom u planini. Tader starec oči podigao, blage oči i bijele ruke, ter je četu oprostio grijeha. Tak je Bogom darivati stade. Svako momku po česticu daje, tajne piće hljeba nebeskoga, svakom momku po kapljicu daje tajna pića vina nebeskoga. Žarko sunce divno čudo gleda, gdje slab starac slabe krijepi ljude, da im snaga Bogu slična bude. Kada ih je okrepio starče, sva se družba izljubila redom, stoji četa višnjeg Boga puna, neko krvav nož, kjem rana zadaje se smrtna i teška, već ko pero sveto i zlatno, koji je nebo za unučat poznu djela otaca bilježi viteška. Žarko sunce za planinu sjede, starac ode, četa dalje grede.